Dobar dan. Evo, mi smo tu na Gupčevoj zvijezdi. Krećemo prema Mirogoju, znači prema Arkadama gore. Krećemo do glavnog križa na Mirogoju. To ćemo malo prošli, samo ćemo malo stati pomolit se. I... Vidjet ćete Gordanu kak se moli, moja velika ljubav. Ma da. Za moju, za našu ljubav. Pomolit ćemo se i onda se vraćamo doma. Da. Evo sad ćete vidjeti put. Od početka do gora. Sad će vam Gordana ispričat povijest do Mirogoja. Pa baš i ne znam, nisam sad se pripremila. Jesam te ulovio. Trebala sam si to napisat, trebala sam što ću morat pričat povijest. Ali ajde, dobro. Da. Pa, znači, kad si rekla, malo... kad si već rekla da hoćeš imat povijesnu jezgru na kanalu i sve. Ali, e sad, molim lijepo, izvuci se kako god znaš i umiješ. Pa, makar Tanja je već pitala kad će biti kuhanje, pa je gospodično najavila. Pa, dobro. Biće i to, ali stići ćemo. Da. Evo, to smo sad tu... Prelazimo, idemo gore. Ćemo, dakle tu. Tu po stepenicama. Pa tu, onda. A možemo i tamo. Dobro. Možemo ići vrame njeni busa. Bus ide skroz gore. Ne. Pa ne, mislim sam da gore snimimo zgradu ovdje. Dobro, to možemo onda u povratku. Pak se vraćamo istim putem. Pa istim putem se vraćamo. Dobro. Joj, kad sam ja zadnji tu put bio u 9. mjesecu, kad sam se morao testirati. A cijepan sam bio. Dobro. Dobro, slušam povijest. Pa mislim sad ću morat s mobitelom gledat, jer nisam se spremila. Evo vidite, ja se nalazim u društvu vodiča koji nema blage video, ničemu koristi mobitel. To je da bi, kad bi bilo uživo išlo, da smo uživo išli, isto bi tak pa spontano, kaj. Ne mogu spontano. Ja nikaj. Sad će meni vodič pročitat stvari s mobitela. Da šuti. Pa dobro, može se malo... Može se malo, sam ne me obrzavati jer ja... Si ti povukla po gasu. Dobro. Eto vidite ljudi kaj ona radi. Slušam. Pustit nego... Sad će meni moj vodič objasniti gdje idemo i šta radimo. Znači, slušam. Ukratko o Mirogoju. Okay. Znači, Mirogoj je inače središnje zagrebačko groblje. Dobro. Koje je smješteno na obroncima Medvednice. Smatra se jednim od najljepših groblja u Europi, između ostalog. Međutim, Mirogoj je također i prezivan park i umjetnička galerija na otvorenom zbog velikog broja sahranjenih znamenitih osoba. Mirogoj se naziva hrvatskim Pantelonom. Između ostalog, evo ovaj pasirac u Arkadi imamo, koje su koje je napravio evo ga. Znači, za historicizam se obično kaže da je doba bez izvornog stila. Znači, da, meni malo nezgodno tak pričat i hodat. Dobro. I vadit natuknice iz... Ono, koliko vidiš, koliko kažeš. Dobro. Znači, važno je još da je... znači, kada je u 19. malo. Utemeljiti s doba. Na tu našem klima, na onog romaničkog, romantičarskog... Čekaj. Ne mogu hodat, trebali smo na početku to napraviti. Kratko ispričati onda... Dobro, ajde polako, ne moraš ono sad rečenicu do rečenicu, nego ono koliko... Znači,
tom nomatičarskom zahtjevu, čiji je glavni zadatak za zastupnik Violet Ledak. Dobro. Priklonio se i najznačajniji arhitekt izraelitizma, u Hrvatsku Herman Bolej. Znači, Dobro. Većina Bolejevih gradnji ide restauracija, bile su tijekom vremena kristalizirane i kritizirane i omalovažavane, to međutim nije slučaj s Mirogojem. Bolejevo Mirogoj nikada nije bio žučljivo pitanje i predmet polemika, niti stručne, niti šire javnosti. Evo sad kratko o izgradnji. 60. godina 19. stoljeća Zagrebačka su gradska groblja bila prenapučena i postala je neophodno čitam da mene tepe auto opet. Neće, ja sam prvi na udaru. Tako da je gradska općina 1872. godine dogovorila s nadbiskupom zatvaranje nekoliko manjih groblja koje su svoju imovinu predale za kupnju novog zemljišta za novo skupno groblje. Tako je gradska općina stekla uvjetno za kupnju zemljišta te na dražbi imanja Ludovika Gaja 1873. godine. Može se smatrati da je tada osnovan Zagrebački Mirogoj. Iako je službeno otvorenje groblje bilo 6. studenoga 1876. godine, sredinom 19. stoljeća groblja su bila zasebna, raspršena, vezana uz pojedine vjere i župe, a sada je odlučeno da će se graditi jedinstveno centralno groblje za sve vjeroispovijesti, za razliku od starih zagrebačkih groblja koja su bila u vlasništvu crkva. Vlasnikom Mirogoja postala je gradska općina. To se ću malo poskušati dalje. Da ne čitam na veliku mišljaku. Vanjski dio je uređen kao engleski park. Bez grobnih mjesta, a unutarnji je namijenjen pokapanju mrtvih. Unutarnji se odjeljuje od vanjskoga naprema zapadu i u cijeloj dužini. Vele lijepom zgradom koja ima sastojati se iz grobnica pod arkadama moje naočale iz portala i iz crkava za razne vjerske obrede. Groblje je prema vjeroispovijesti bilo podijeljeno na 4 dijela. Za pokapanje sjedbenika katoličke, pravoslavne, protestantske i židovske vjeroispovijesti. Između pojedinih vjerskih groblja, nije bilo dopušteno podizanje ograda. Evo, to je ukratko to o Mirogoju, ali mi ćemo vam staviti malo dole u opisu videa dok bude išlo. Da, mi ćemo vam tamo staviti kratki tekst ili nešto. Sad koliko sam mogla pročitala, jer mi je malo nezgodno čitati zbog hodanja. Da, evo, mi ćemo probati snimiti. Nadam se da ste šta razumjeli, jer da ćete razumjeti bar nešto od toga se dostupa. Da, mi ćemo se vidjeti na groblju. Na groblju, na Mirogoj, tamo ćemo vam proći gdje su nam naši velikani i vidimo se u idućem
videu. Pozdrav. Pozdrav. Ja. Evo, dragi moji, to su sad arkade, momentalno još uvijek neki dijelovi se obnavljaju. Mi smo, evo, upravo kao što vidite, ušli u Mirogoj. Sad idemo prema glavnom križu, ovom središnjem. Tamo ćemo se malo pomoliti. Čekaj, gdje je središnji križ? Tamo. Sad ćeš dobiti. Sad ćeš vidjeti. Oprostite na lapsuzu. Da. Da, da, meni neko priča da će ja pogrobiti s njima, ja bih mu rekao taj, super. Pa nisam, eto ni ja mislila, ja sam mislila samo ono malo vjerski tema ubaciti, malo povijesni tema. A može. Ali kada ovo kažem, evo, ovo je isto dio povijesti i se skupa, pa eto. Da. Evo, prvo prolazimo pored groba prvog hrvatskog predsjednika, Franje Tuđmana. Hajde, požuri. Dobro. Čujem, pa mogli bi ovaj, kak se zove, ono, snimiš provod, metniš ga na YouTube, dobiješ milijun lajkova i evo para. Da. Ma šalim se. Ne bi na takvom nešim zarađivalo. Ha, čuj. Ako možemo ozbiljno, mislim, ma, zna, možemo ma, video jasno napraviti, možemo, ma, jasno, ako ne možemo, ne možemo, ali ne bi da tako... Ma ne, ma sve, okej, okay, ma zedam se. Pa znam da se zadešava, kažem, ja, ovoga... Jako je teško, da, nam tuđe muci zarađivati. Glavni križ s druge strane. Mislim da je ovo glavni križ. A onaj tamo gdje je onaj plamen? A pa to je mislim za ove... ja mislim da je zato za ovih boli na kraju taj križ. Taj križ je pa križ, što je bio nekako tam gdje Savska rijeka bila. Baš imamo neko zaleđenje.